Komisija Justicija et Pax Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine poručila je kako se naša zemlja nalazi pred jedinstvenom prilikom koja bi predstavljala novu dionicu na evropskom putu. Ističu kako bi otvaranje pristupnih pregovora utjecalo na smanjenje napetih političkih odnosa u zemlji. Otvaranje pregovora to ne znači automatski da će Bosna i Hercegovina i biti postati punopravna članica, ali će to biti velik znak ohrabrenja ovom čovjeku da ne mora negdje ići, nego Europa dolazi, dakle Europa otvara vrata i mi postajemo dio nje i u ovome političkom i kulturološkom i svakom drugom smislu, gospodarskom smislu. Zbog toga, dakle, poticali smo i potičemo sve političari i aktere koji odlučuju o sudbini ove zemlje da zbilja učine sve što je moguće kako bismo taj put nastavili, tu novu dionicu otvorili i ako Bog da onda uspješno priveli kraju. Ukazali su na opasnost od zapaljive političke retorike, naglašavajući kako je vjernička i kršćanska obveza Katoličke crkve u BiH inzistirati na kulturnom i korektnom političkom dijalogu utemeljenom na načelima istine i pravednosti. Naš narod kaže koga su zmije ujedale i guštera se boji. Dakle, nažalost, nama koji smo 35 plus ili da kažemo 40 plus, još uvijek odzvanja onaj teški ratni zvuk kojeg smo doživjeli 90. godina. I zbog toga zbilja svaka riječ koja nosi duh tog rata ne valja i treba je izbjegavati. Razumijemo političke borbe, razumijemo borbe za vlast, ali one se moraju održavati u jednom civiliziranom krugu, ali također vodeći računa kako će to utjecati na ljude. Znam često da obični, kao župnik to kažem, da obični ljudi, kad kažem obični, dakle ljudi koji žive svoju svakodnevicu nastojeći izgraditi krov nad glavom i kruh priskrbiti svoje obitelji. Dakle, kada dođu recimo izborne godine, da onda ljudi baš zbog načina kako političari komuniciraju, kažu pa ljudi nećemo ni izaći na glasovanje zato što će početi rat. Komisija Justicija et Pax zasjedala je po posljednji put u aktualnom sastavu. Predstavljeno je izvješće o djelovanju kroz petogodišnje razdoblje. Tri su bile onako iskristalizirale se kao najjasnije koje smo u smislu Komisije Justicija et Pax tretirali, a to su bile pitanje zemljišta u RS-u, to jest katastra i svega onoga što se uz to vezalo. Zatim je bilo je pitanje migracija, naprosto ove seobe naroda u koje mi danas živimo. Sukladno tomu bilo je pitanje, odnosno tema pandemije koronavirusa i dakako društvena klima, odnosno društveno-politička klima u Bosni i Hercegovini, gdje smo neke stvari detektirali i nastojali ne, kako bi narod rekao, nekomu soliti pamet, nego ukazati na načela prema kojima bismo se i kao pojedinci i kao društvo trebali vladati. Istaknuta je važnost govorenja i ponavljanja katoličkih stavova o svim bitnim društvenim temama i doživljenim nepravdama kako bi se moglo stvarati šire javno mnijenje i zauzimanje za prava čovjeka.